Na početku je bila ona neka doza straha, kako će to izgledati, šta se mi tamo moramo nešto učiti. Span Management Akademija mi je bila vrlo zanimljiva. Bila je fora jer smo se uspjeli upoznati jer smo iz svih dijelova firme i upoznati i naše direktore, upravo uopće vidjeti kako oni razmišljaju, koja je nekakva šira slika kako Span funkcionira. Po čemu ćeš ti pamtiti ovu prvu generaciju? Po svim tim ljudima, po svom tom povjerenju koje je nastalo po na kraju šeranju raznih vlastitih, osobnih i profesionalnih iskustava. Span Management Akademiju smo pokrenuli zato da ljudima za koje smatramo da imaju potencijala da budu voditelji timova i penju se na menadžmentu naučimo stvari koje mislimo da menadžeri trebaju znati. Rukovođenje u Spanu tradicionalno najbolje procijenjen koncept, dakle najbolje procijenjen dio organizacijske klime. Želimo nastaviti tu tradiciju, želimo šerati znanje, imamo jako puno internog znanja i želimo da ljudi kada dođu na takvu užasno odgovornu poziciju, da se ugodno u njoj osjećaju. Jer u principu su uvijek dvije karijerne linije. Jedna je profesionalna gdje učići o tehnologiji napreduješ do nekog vrha, a druga je znači da kad paralelno nosimo tehnologiji, znaš i kako upravljati ljudima, resursima, projektima. Sviđalo mi se način na koji je organizirano u ta dva treka. Jedan koji se bavio sa people skillsima, drugi koji se bavio sa business skillsima. Taj biznis dio je baš bio zanimljiv jer su nam dali jako puno nekakvih materijala iz čeg možemo učiti, nekakvih knjiga, članaka, nekakve pozadine, ali da ipak trebaš ti nekako sa svojim srcem odlučiti i onda nekako samouvjereno ići u tom smjeru. Recimo, prijatelje biramo tako neko ne paše ga od kantom, ali na poslu se moraš naučiti kako menadžirati ljude koji su drugačijih temperamenata, znanja, backgrounda od tebe. Više promišljaš o tome da svijet ne funkcionira na način onako kako ti misliš da funkcionira, znači i da postoje i druge oči i druge perspektive. I to ti zapravo kad ti žena kaže, ti nešto loše radiš, a zapravo apsolutno ignoriraš, jer ne prihvaćaš to. A zapravo kad slušaš mentore i slušaš ekipu pored sebe, osvješćuješ te neke stvari. Da kad nam je teško i kad smo frustrirani, da je to zapravo znak da napredujemo i da rastemo i da jesmo u nekoj zoni komfora, ali da bi otišli u nekakav razvoj, da bi proširili tu svoju zonu komfora, da mora nam biti malo neugodno, mora malo boliti da bi išli dalje. Svi imamo svojih mana, ja sam cijeli život bio kak bi ko klinac prokrastinator. Odgađao sam vječito stvari koje mi se nije dalo, a totalno bi se fokusirao i radio jer onda, kak je svaki biznis, svaki menadžment je da radiš 50% ono kad se ne sviđa. I onda prvo moraš se naučiti kako biti discipliniran, dovoljno rano delegirati, da se sve što se treba napraviti napravi, a šta sve treba napraviti, to se uči na Management Akademiji. To su recimo nekakvi alati koje ja vidim kao alati sa police koje ću uzeti i iskoristiti da bi onda to prenijela poruku kako želim, a opet vodeći računa o odnosu da on ostane zaista profesionalan i dobar jer želim da takav odnos imam sa svim ljudima. Od 26 polaznika, 15 njih je preuzelo rukovodeće pozicije u tijeku trajanja programa. Neki su ih imali neko kratko vrijeme prije nego što su ušli u sam program, a neke taj razvoj situacije tek očekuje. Bilo me strah, još uvijek je. To je uvijek nekakav dio, da li ću ja to moći, jesi li dovoljno dobar za to, hoćeš li iznevjeriti svog nadređenog i svoje članove tima, kako taj dio, tako da puno nekakvih nepoznanica, dosta je nesigurnosti u tome. Ali zapravo sad su dobili kontekst priče, sad to mogu smjestiti u neku kutijicu i znaju to izvaditi iz arsenala, znaš. I znam pogledat, to sam nešto negdje čula, pa onda idem proći kroz te radionice unatrag, vidjeti gdje je to bilo i pročitati neki od tih možda skripti ili nešto, podsjetit se. Definitivno nismo sve naučili i... Management nije samo talent. 80% je znanje. Jer na taj način ti ako nekome daš znanje, onda će on to onako ponosno i dobro obavljati. I ti ih želiš time motivirati i drajvat da daju najbolje od sebe.